Dođi diko i donesi grože, i donesi grože, dođi drugo na divane, dočelane, dođi drugo na divane. Ja sam Ivana. Ja sam Snježana i nas dvije smo polaznice tečaja koji je organizirao Proni centar pod nazivom Organizatori kontinentalnog turizma. Danas smo posjetili grad Ilok, a tema našeg putovanja bila je Dobrodošli u Ilok, kraljevski grad vina. Dođi drugo na divane, dođe lane. Nalazite se na obiteljskom gospodarstvu Čobanković. Trenutno smo u prostoriji koja je kušaonica i naše vinotočje. U našoj kušaoni gosti mogu doći na, znači, kušanje vina, na degustaciju, a mogu odabrati bilo hladno, bilo toplo jelo po naručju. Naša kuća mala, ali puna dara naših vinograda, podruma, divojaka i bečara. Dobar tek vam želim. Hvala. Ovo što brijeg, brdo koje vidite ispred nas, to je takozvani principovac. Kada se gore popnete na njega, to je predivan pogled na Bačku i cijelu okolinu. I na brežuljke Fruške gore. Inače, Ilok jeste na brežuljcima Fruške gore kojom se proteže od Vukovara pa do Slankamena. Nastavljamo sa prezentacijom našeg programa Nasmijano. Došli smo do crkve Svetog Ivana Kapistrana i samostana Svetog Ivana Kapistrana koji smo detaljno obišli uz pomoć patera Flavijana koji je bio vrlo susretljiv. Nakon obilaska crkve krenuli smo obilazak srednjovjekovne Iločke jezgre u sklopu kojeg smo obišli još stari Iločki park. Vidjeli smo ostatke iz turskog doba, to su turbe i hamam. Zatim smo vidjeli staro drvo, najstarije drvo u Iločkom parku, ginkgo biloba. I pogledali smo Iločke zidine koje su zapravo ostaci još iz srednjovjekovne utvrde takozvane Kukcijum. Išli smo u obilazak grada vlakićem i do Vidikovca Principova. Zatim smo se vratili na ručak u Iločke podrume koji je bio obilan i fin. Ja mislim da su animatori, odnosno organizatori u turizmu, vrlo bitni. Prvo, nama samima je to velika prilika kako bi došli možda do dodatnog posla, te zatim da bi mogli povezati zapravo cijeli ovaj kontinentalni dio i otkriti još neotkrivene mogućnosti i resurse i umrežiti se međusobno te tako razviti neku vrstu suradnje.